Ljudi, ja sam Burmu izgubio, ali zaista nije za jebancija. A ovaj auto iza mene nema Burmu, ima prsten. I to 4 komada. Za vas, Audi A3 iz 2007. godine. Dobrodošli na Smiley kanal. Ćao ljudi, dobrodošli na Smiley kanal. Danas na testu imamo, kao što vidite, Audi A3 iz 2007. Ali jako je ovo Balkan, ovo nije 1.9 TDI čuveni, ovo je 1.6 benzinac i to nije čak ni 16V, 8V. A kako ide? Sad ćete da vidite. I evo ljudi, sad ćemo testirati, odnosno nećemo mnogo ni testirati jer je ovo polovan Audi. Ali da vam kažem, ovaj Golf 5, ovaj Audi 3, odnosno Super Golf 5 za malo sa punim džepom. Što je ovo ipak, evo, vidite ovo, kaže, jel piše? A ne piše, ali nema veze. Čim su gospodar prstenova, znamo da je Audi. Inače deli mnogo sa Golf 5, ali opet to da je taj luksuz daleko bolje. Također ovaj dizajn auta je jako dobar. Sad, ajmo nešto da preletimo na brzinu tehničke karakteristike. Što možete naći na netu, ali evo, opet ću vam ispričati u svakom slučaju. Dužina auta 4214 mm, visina auta 1421 mm, međuosovinsko rastojanje je 2578. Clearance nije nešto mnogo veliki, ali 12 cm cijelih. Ovaj nema aluminijumske felne, već su obične čelične, ali nosi točkove 205, 55, radijus 16 i pozadi za kočnice su diskovi kao i napred, samo što su napred i ventilirajući. Bravo. Težina auta 1205 kg. A na krovu, koliko imate šine, možete da stavite 75 kg. A mi ih ovdje nemamo. Ovdje negdje kad dođe, znači 5600 obrta ima maksimalnu snagu, a obrtni momenat na 3800. Ovdje može 55 litara da stane. Benzole. Tu vidite koji. Kažu da je potrošnja ovog auta 9,6 litara u gradu, na otvorenom 5 litara, znači prosjek 7,1 litar. Mada ja to ne mogu sad ni da provjerim. A što kaže vlasnik? Troši prosječno 8 litara. Mešovite vožnje. Mešovite. Znači 7,1 i 8, 8,5 pre. Ovaj GP ovdje je 350 litara. A kad se obore sedišta može biti 1100, međutim jako je 350 litara, mogu vam reći da je zaista dobro dizajniran, tako da i duboko je dole prilično ovdje fali nam rezervni točak, tu treba da bude rezervni točak, zašto nema rezervni točka, gdje je točak? Gdje je pečat? Ne treba mi. Pečat? A? Ne treba mi. Samo kad idem na duge destinacije stavim. Nema točak. Postoje 3 varijante ovog Audija A3 karoserija sa 3 vrata kompakt, a od septembra 2004. godine sa 5 vrata Sportback, kao što je ovdje, i od marta 2008. Audi A3 kabriolet sa platnim krovom sa 4 sedišta. Ovaj auto je pokupio dobre stvari iz prve generacije, a također je poboljšao nedostatke. Međutim, oni imaju sigurno nekih nedostataka. 2 puta je ovaj auto restilizovan, znači prvo je bilo ovako sa ovom uskom rešetkom, međutim 2005. dobija ovu lepu rešetku, meni se stvarno dopada i ne možete da ne prepoznate ovaj auto, međutim možete ga pobrkati i sa A4, malo liči, samo što je manji, ali od napred liči. A 2008. dobija diodice koje ovdje nemamo, ali takozvani Audi A3 diodi. I ono što me iznenadilo kod ovog Audija, da je na Euro NCAP testu bezbednosti dobio 4 zvezdice za bezbednost putnika, a 3 zvezdice za bezbednost dece. Ipak očekivao sam da ima malo više, ali ne. Znači sad ćemo predstaviti kao kada kupujete, šta gledate. Kada ulazite u auto, na prvo ćete osjetiti jako teška vrata, koja se međutim jako lako otvaraju. Znači prilično se osjeća težina vrata i kada sjednete, sad nema veze ovo što ja vozim sjenika, ali sedi se zaista nisko. Emi clearance kao što repisno 12 cm, a također sedište je nisko. Samo sedište kao sedište za vozača je udobno. Pozicija može fino da se nađe. Sad ću da vidim ovdje da li ima, prepostavljam da mora da ima podešavanje. Ne. Znači može, volan ide i po dubini i po visini. Dobro, možda da je još 2-3 cm nazad, ali možete naći, kompenzujete malo sa podešavanjem sedišta i naćete nekako svoju dobru poziciju za upravljača. No, dobro. E sad da vidimo kako izlazak iz auta. Izlazak iz auta, opa, obratite ovu pažnju. Znači kada izlazim, vidite gdje mi ova noga ostala, stoji. I ovdje ako niste očitili, sprljat ćete se stalno. Ovo je to da vam kažem. Znači ako izlazite ovo, evo, pipate ovdje nogom prljate se. A drugačije možete i ovako kao cecka da izađete. I malo je teže. Pogotovo ako ste malo deblji, kao ja. Ali, uspeo sam. Sada da vidimo ono što ja ne volim. Zbog čega ja govorim uvijek 4-5 vrata. Ulazak pozadi. Znači, ukoliko ste putnik neki kao ja, evo ovako kada oborite sedište, naravno vozač vam neće nikad izaći, nego će da izađe suvozač. Ja sa 180 cm i 67 kg, da, otprilike, može da se smesti pozadi. Mislim, ulaz i nije toliko loš. Sada sam ja najvjerovatnije, aj vrati malo ovo sedište, mnogo sam ga zavukao. Sada je sedište podešeno kao i ovo drugo, međutim kada sedite, evo, otprilike da je knap, znači neko ko ima 180 cm za noge, pogledajte kako je ovdje utisnuto ovo sedište gdje je za kolena. Da je ostalo na ovome ovako ravno, već bi bilo problematično, tako da ovo ipak ponešto i rešilo. A što se tiče mjesta za glavu, pa da kažem, pošto sam ja, eto, neka bezbedna zona je 180 cm, a ako ste 190 visoki, bit ćete u problemu. Bit ćete stvarno u problemu, ovo je ovako bolje. Inače, ne znam ovdje šta još da vam kažem pozadi. Pozadi nemate ništa. Evo ovdje nema ništa, nema ništa ni na suvozačevim. Nemate poklopce, nikakve pregrade. Imate ovdje jako malo, evo recimo neki mali telefon. Da ubacite, evo što bi rekli, svi nose neke flaše, jel na testo, ja to nisam nikad, ali sad imam flašu pa da stavim, koja ne može, uspjela je da uđe, ali pošto je poluprazna, da je puna, kao što vidite teško se i vadi i stavlja, evo ovdje ima i zvučnik, isto to imate i na drugoj strani. A ovdje mogu reći da ovaj naslon ovdje uopšte nije loš, čak je prijatan da se nasloni. Ali sve to bi bilo još bolje kada bi imao i naslon ovdje za ruku, ali kao što vidite nema. I ovdje imate samo za svetlo, jel da izgasite ili da ablentujete vozaču, alo, hoću da idem u Hollywood, ajde vozi, vozi, vozi. E da lažem, evo imate ovdje ostavu, nešto možete ostaviti, ali to nešto ja ne znam šta će da bude jer ne može ni telefon, može neka kutija šibice, upaljač. E da, evo imamo i ovu kameru, vidite, možda, ne može ni kamera da stane čak, eto može ovako, eto to je to, znači nešto ove veličine možete ubaciti u tu ostavu i to vam je sve, ne, imate i piksel, ima i piksel. I ovdje također imate i kukice za odelo. Također izlazak, sviđa mi se što nije podigneš i odmah možeš da gurneš naprijed. Izlazak od pozadi, pa iznenađujuće, lagano. Ulazak, izlazak stvarno nije problem na ovom autu pozadi. Dobro je, kao što kažem, i ovdje napred. Mislim, evo, ja sam odmah mogu da dohvatim pedale, daleko nije ključno. Ajde da vidimo sad i šta imamo kod suvozača. Kao suvozač, kažeš, dobar dan. Dobar dan. I sednete, pa nekako mi se više ovdje dopada sesti kao suvozač nego kao vozač, šans. Pozadi ne može da se meri mjesto, znači ovdje za suvozač je sasvim dovoljno mjesto. Tako da možemo reći da je ovo auto koji je dobar za dvoje ljudi, a može i četvoro da preveze. Mada sad s kolikim komforom nisam siguran. Inače ovdje za suvozača nemate naozon za ruku, imate isto ovu kao pozadi što je, stvari nije baš ista, vidite ovdje lakše ulazi. Znači ista ova flaša, evo koliko ona za meni što ispade, mnogo lakše ulazi nego tamo. Ali ne može da se uspravi i nema ono mjesto fiksno nego ovako da landara neku krpu, otko znam. Ovdje nemate pregrade nikakve, imate ovdje pregradu, kao što vidite lepo se ovdje naguralo nekih stvari koje se koriste, ali ovo mi se dopada, vidi ovo, vidi. Kako on to lepo, polako, otarnjeno, bum, da tresne, a moram još jedan. Da vam bilo lepo da od početka kreće ovako, a dobro, malo elegancije. I to je to, hajde sad da vidimo šta imamo sve ovdje naprijed. Ali za uzačeve pozicije opet moram da izaći. Ovdje bi valjao da se stavi jedan spoilerčić, bilo bi lepo, bi mu lego nego što. Jer za ove aute jeste spoiler, nije za limuzinu i to, mislim, je za Subaru, ali to je nešto drugo. E sad da vidimo šta imamo ovdje, imate ručnu koja, eto, lepo poteže, kao što rekoh, menjač je lepo leži u ruci, nedostatak je zaista ovdje, sad nemoj, ej Smiley, aj nemoj da kenjaš jer stvarno smeta što fali, da ima naslon za ruku, tačno bi ruka došla ovdje gdje treba. Kada zatvorite ova vrata i kao ste vozač, evo vozimo se, ovdje nije logično mjesto ili morate da imate jako kratke ruke, dobro je mjesto za hvatanje, ali ja bih prestavio ovu ručku za hvatanje i ovdje gore ako je potrebno, da mi na ruci budu ovi prekidači, jer ja moram da pomerim ruku i uopšte ne ulazi ovo ležište, tako da nisu nekako dobro napravili to. Prekidač za podešavanje prozora, nema sklapajuće prozore, samo za podešavanje, on je i nekako ajde može na ruku, ali ovi prekidači nikako ne ide. Znači imate ovdje ovo zaključavanje iznutra, child lock, to je okej. Lagano i ovo, znači nekako su napravili da ovo dobro bude samo za ovaj rukohvat, ali ljudi ovo su mogli izmisliti, a valjda su posle promijenili. Ovdje je običan volan sa ovom penom, jel kako se kaže, nije kožni, ovaj četvorokraki, a mnogo je lepši ovaj trokraki kad ima Audijev, to je to instrument, tabla, ok, nije loše i fino izgleda, kao što rekao, stvarno auto ne krcka, pazi ovo, ništa, znači lepo se čuje, ovaj nije ni malo baš plaćen, evo vidite, zaista osjeća se, kad počne tvrda plastika, a kakva će da bude, vunena, mislim ne može, ljudi mora imati plastiku u autu, ali da vam kažem, ova je zadovoljavajuća, mislim evo kada gurnete ovako negdje nema da škripi, dobro je, ovo smo rekli, to je to. Evo, ovaj je dobar za ventilaciju, mislim da se svima dopada ovaj sistem, praktičan, zaista mnogo svaka čast što se ovo setili, nego da ima ovdje pored one klizače koji se guraju. Ovo je, po meni ovo svaki auto ovako treba da napravi, prava stvar. Instrument tabla, klasična, ovdje imate znači jedan, drugi, treći display. I sad šta mene buni, da li to ima sad svaka oprema ili nema, ovdje smo malo tanki, nemamo neka podešavanja, bor komp, ništa, znači ovdje samo imate klasičnu ručicu za svetla, kratko dugo migavac i ovdje za brisače, to je to, nema nigde za bor komp. U ovom srednjem trebalo bi da budu neka obaveštenje, da evo kada se otvore vrata on pokaže, ugasi, znači ovdje vam sija sve što vam ne treba da vidite. Oprilike da mu dođe tako. Ovo ovdje je za reset, ja mislim jeste, evo kilometraža se restuje i to je to, malo je što nema još nešto, šta da ima ne znam, ali a da evo ova ovdje je za podešavanje sata očigledno, dobro, nije to loše, eto iskoristimo čovjek. Ali da vam kažem, meni se dopada ovaj stil instrument table, znači nije nešto pretrpano, sve kako treba, temperatura, gorivo manji, veliki pokazivač brzine i veliki brzinometar i obrtomer, Tako da nije to loše. Evo, kao što vidite, hoće i da se zavrti jako lepo. Nije loše. Evo ovdje, znači, isto imate ovaj audio sistem, ništa posebno. Ovdje bi trebalo otprilike cup holder, ali pazi sad ovo. Ovdje nije, ne znam šta je ovo. Znači tu zaista, evo opet, kao što imam kameru, evo ne može ni to da stane. Možda bi mogle jedno dve kutije šibica tu da stanu, ili one cigare sa vijušem, tako nešto. Ovdje ispod imate pregradu za mobilni telefon, za kameru i tako, ne znam šta još. Ovdje nemate ništa, znači ovo je pozadnje, sam već rekao, ima pepeljara. Imate ovdje, evo, za ovu vodu, prokletu flašu, evo je, stoji flaša, fino. Nason ovdje nema, jako poželjan, ovdje neku manju čašu, flašu, šta već. Ovdje isto nisam siguran šta možete da stavite, možete neki sitninu možda za plaćanje putarine. Ovo je kao raket za opaljač, da punite mobilni telefon ili šta već, da zapalite cigaru, i to je to. Znači, nema nekih pregrada, ja ne znam šta još da vam kažem. I evo, prijatelji moji, kao što vidite, znači ova 1.6.8 ispod ove haube ne ide loše. Amortizer, volim kad ima amortizer auto. Ovdje je prilično uredan motor, sviđa mi se ovako kad je prašnjavo. I to je to sve što vozaču treba, da li vi znali ili nešto ne znali. Evo ovdje jednostavno možete da provjerite nivo ulja, malo je crnje, ne znam kad je menjano, ali nebitno. Ovdje cipate tečno za brisače, ovdje vidite antifriz koji bi otprilike, ne mora zlost, pa dobro je, zato što treba imati obeleženo gdje je dokle. Ovdje su proposani osigurači, kutija sa osiguračima, a jeste, šta će drugo da bude. Sad ću ja njim to da polomim, nema veze, namest ćemo. Za kočnice i tako to, balancer i sve vam je ovdje nekako, nije loše za rad u stvari. Neke stvari ovo manje možete i sami da zamijenite. Evo da skinemo ovaj poklopac motora. Ako vas zanima kako izgleda ovaj 1.6, znači kao što vidite nije veliki motor jer ima jednu bregastu, 8 ventila. Usisna grana neka malo deluje, ali u suštini, iako je malo, jako lepo ume da povuče. Zaista sam se iznenadio na vožnji, jer stvarno 8 ventila očekivao sam kilavi da će da bude, ali ipak nije dobar. Dobar je taj motorčić od 102 konjske snage i naravno ona čuvena jedan što ga vozi. I evo, prvi put sam seo u ovaj auto da vidimo kako ide. 1.6.8V, nemojte čuda očekivati. Dobro, dole potapamo, jer ovako bi na fići. Malo da ga provozamo, da vidimo šta se dešava s ovim autom. Mislim, evo, na prvu kvačilo jako odvaja nisko. Dobro. Auto je već zagrejan, možda da se proba. Pa nije loše. Ali ovo je, napominjem, 1.6 benzinac. Malo je bučni motor, iskreno da kažem, nešto nije baš ova izolacija na nekom zavidnom nivou. Ipak Audi, iako je A3, to je Audi. Ali, sad ćemo da vidimo ostatak. Znači ovo je samo kratko navlačenje dok poda gas po gradu, evo idemo 50 po ograničenju. Ali mogu reći da sam, mislim, poslan da kao gradsko vozilo. Pa prijatno sam iznenađen kako povlači, s obzirom da je 102 konja, 8V, opet ne atmosfera, da nije ni turbak. Evo, kao što ste vidjeli, lako se i okrene auto, pošto nije veliki, mislim da je 10,7 metara za okretanje, radijus, tako da lepo je se okreće. Sad ću da probam da umrtvim auto, idem četvrtom, 30 na sat, sad sam kupio na 20. Ali auto se ne trese, inače pitanje je benzin, da je plin možda bi se malo treskao, ali da kažem ide fino i na nižim obrtajima. Mislim, naravno, ne treba mučiti auto, ali auto jako prijatno sam se iznenadio, s obzirom G6 ovdje konjske snage, fin je za vožnju. I ovako, da kažem, preglednost napred nije loše, dobro vidi se, retrovizori smo veliki, retrovizor je običan, ništa specijalno, ali može da vidite, vladate gabaritima od vozila. Nije neka zvučna izolacija na ovom autu izgleda. Evo, vlasnik auta mi je rekao da se motor čuje poprilično i 90 sat kada ide na nekom otvorenom putu, mislim na autoputu 120-130, da je već jako bučan. A i što sam gledao isto, neki ljudi su davali taj komentar, tu zamjerku. Opet, ovo nije baš ni kad je nov bio, da kažem, jeftin auto, trebalo je to da bude malo bolje. Moj utisak da čak i ovaj najjednostavniji motor, ovo je 1.6, 102 konjske snage, 8 ventila, jedna bregastka. Da je 16 sve bio bi, jer naravno sa dve bregaste bio bi agilni, malo bi bolje ubrzavao i malo više trošio. Ali zato što ovo je jednostavan motor, prost, to znači da mu je i održavanje jednostavnije, prostije i nešto nižu potrošnju. Ali ta nešto niža potrošnja proskuje oko 8 litara benzina. Ovaj ovdje model je bez plina, mada ovaj motor kažu da jako dobro podnosi plin bez ikakvih problema. I opet kažem, baš mi počinje da smeta, evo kratko vozim auto, buka, jer i to gume se čuju duže, stavili smo zimske po slovom. Ali mogu vam reći, što se tiče samog utiska vožnji, sedišta su dobro, drže, ovdje nemam naslon za ruku, fali, nedostaje. Volan je dobar, čvrst, stvarno nema nigde nikakvog lufta. Menjač je jako precizan, pravljiv, dio nema lufta, ne šeta, zaista iz brzine u brzinu, jako je glatko menjanje, kvačilo odvaja prilično nisko. Evo, čujte buku ovu, ako čujete čak i od guma, da ga ne turiramo mnogo, ali malo, evo, ovdje poskakuje, osjeća se malo tvrđije auto. Ne znam baš kako leži u nekim krivinama, kako je naginjan. Evo sad ćemo i to možemo da isprobamo. Da vidimo kako se naginje. Zalomi. Neće mnogo. Dobro, drži. Dobro, nisam mnogo. Znači drži dobro i probao sam ovdje. Sad ABS je odradio brzo i prilično efektno. Dakle da, lepo radi u suštini. Auto je dobar za vožnju. Dobar je, ljudi, stvarno. Nemam nekih zamjerki na samu vožnju. Čak šta više sam iznenađen ovim motorom kako vuče, s obzirom da je 1.6. Evo sada na leru se i ne čuje toliko, mada to je benzinac. Ja sam ga isprobavao 120 krivinu, tako da. Eto, čuli se, on ga je probao na autoputu u krivini, ili tako da? Da. Jer to je legalno, nemojte na autoputu voziti, nemojte siliti vozila. Tako da, evo, ambijent za snimanje nam nije neki, ali je bar malo tiše. Jeste tu opet put, ali negdje uvijek mora biti neki put. Evo, ljudi, sada smo na poligonu, znači bezbedna je vožnja, nemojte frke, samo da vam kažem, nemojte divljati po gradu sa kolima, to je bitno. I ovdje kažu da ide od 0 do 100 za 11 sekundi, pošto je ovo još jedno pominjem 1.6, 102 konjske snage, 8 ventila i da vidimo kako ubrza. Evo, malo smo ga potpisali, SP radi, 4500, šaltamo i ne možemo da stignemo, imamo i autoškolu, ali evo, stigli smo donekle do okej brzina, jel? Dobro je brzina ispala, lepo je napunio, mogli smo možda još malo da nije bilo autoškole, ali znam njihove reakcije kako će ga probati. Sad ćemo da probamo još jedno. I ne staje nam puta, probamo kočnice. Mogu vam reći, kočnice su jako dobre. Nisam htio da ih zakucavam, ali jako lepo kočnice. Uvijek su i dobre, ne škripi ništa. Tako da su jako pristojne. Volan se lepo okreće i opet napominjem, taj menjač da je lepo precizan, nije loš. opet ta buka, motor nije bučan kao motor, problem ovog auta jeste, izgleda najveći ta izolacija, samo ta buka, to mi je baš onako smeta, pogotovo smeta što je ovo Audi, jeste A3 da kažem niži, A4, 6, 8, 8 da ne pominjem, ali opet je Audi, da je ovo Fiat neki rekao bih da je ok, nije to toliko ni strašno sad, ali kažem Fiat, Ford, da kada čovjek ok, toliko košta auto, ali pošto ovaj košta oko 24.000 nov, znači nije baš da je tolika buka na autu, ali kao što sam rekao već interijer je, evo znači ništa i u vožnji, ništa ne krcka, zaista je dobar za vožnju, ali hoću da vam kažem da ne bi trebalo tolika buka po meni da bude. Još je uglađeni 1.6, kažem uglađeni, tiši motor. Ja ne znam kako je 1.9 motor, onaj PD jeste malo bučni, ali on baš bi pravio buku najvjerojatnije, tako da za neku gradsku vožnju gdje su dve osobe u većini vremena u autu, ovaj motor je možda i bolji. Ako nemate potrebe za velikim nekim brzinama, da i nije ni bezbedno, niti poželjno, a i skupo je, jeftinije vam je održavanje ovog auta, tako da mislim da ovo ipak nije loš izbor. E, idemo. Ide gas! 1.6 se veselo vrti. I dodam mi evo u krivini, drži u krivini, evo ga test za krivinu, evo ga. I ovdje imate samo ESP možete, jel da ga isključite. I sad možete da driftujete. Čim isključim ovdje, to, malo drift. Malo sam ga zecno. Dobro, dobro. Ali eto, vidjeli ste, naglo sam, zaboravio sam, ja sam krenuo kući, ali nije moj auto, ali brzo sam skrenuo, nije niko iza mene imao, mislim i da ima, ne možda me obiđe. Tako da, evo, po gradu je lepa vožnja. Ovaj auto nije za ljude 45+, zato što se nisko sedi i malo teže izlazi, ali ako ste mlađi, šta da vam pričam, već ste znati sami da je auto jako tražen u Srbiji, na Balkanu, pogotovo tražen u 1.9 tom verziji, ali nećete pogrešiti ni sa ovim 1.6, pogotovo zbog potrošnje i zbog održavanja, ako ste dali zadnje pare za auto, kupite benzince. Kažem šta mi se ovdje ne dopada kod ovog auta. Znači, kod auta mi se ne dopada što je nizak. Ovo mi se, rekoh, ne dopada i da vam kažem prilike je to to. Auto, što se tiče motora, lepo ide, potrošnjem nije baš nešto mnogo štedljiv, ali zato lepo ide. I ovo, kao što rekao, ova ventilacija mi se ovdje dopada. I ovdje je također zanimljivo na ventilaciji što izgleda kao da možete u ručku da zavrnete skroz, međutim ide po jedan klik, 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 evo vidite. Dižemo temperaturu, ovo je znači dvozonska, leva, desna strana, isto idu pojedinačno. Fino to radi sve, gasi, što ovdje nema, ali bord, to je opet već drugi nivo opreme. I nalasan za ruku je jako, jako, mada evo možete i ovu flašu ovako iskoristi, stavite neku veću flašu i to je to otprilike, napravili smo sad i nalasan za ruku, da da. I kao što kažu ljudi, svaki auto ima neku manu, nije bez mane ni jedan, tako i ovaj, za ovaj kažu da ima česte probleme sa klimom i sa kompresorom klime, a to ume da bude malo skupo. Kada je neki veći mraz, ovaj digitalni display u sredini ume da otkaže ili da blinka, da preferi, pa morate naopatiti. Prednji deo, silen blokovi pozadi, ramena na Audiju umeju da krcaju. Od 2003. do 2012. se ova druga generacija proizvodila, što je životni vek 9 godina, zaista veliki životni vek jednog automobila. Doživio je svoje modifikacije u vidu nekih svetlosnih efekata, maske, ali u suštini ostatak je zadržan. Ako želite da kupite ovaj Audi, mada ovaj nije konkretno na prodaju, ali ovaj model imate 14 varijanti motora, 3 vrste karoserije i različite tipove menjača, a u ponudi naravno i neizostavniji najjači model ima quattro pogon koji je, da, šta je quattro, tako da tom moru kombinacija naćete neki vid iza sebe. Ukoliko vam treba, vi ga kupite, ako vam ne treba, hvala vam na gledanju ovog videa. Još jednom hvala na podršci, pozdrav, gledamo se, pozdrav sa Smiley kanala, vidimo se. Da dobijate obavještenja o novim snimcima, zapratite ovaj kanal klikom na ovog Smilija, pogledajte playlistu sa sličnim sadržajem. Ovdje možete vidjeti moj najnoviji video. YouTube preporučuje šta da pogledate. Hvala vam na podršci koju pružate. Veliki Smiley pozdrav, like, ostavite komentar, šerujte, subscribe. Hvala na pažnji.